nagrade i to ono što čovjek uvijek najviše veseli kad vas pohvale oni koji su neutralni, neovisni, dakle kad vas pohvali struka. Zašto ova aplikacija proračuna, zašto sve dostupno na webu? Pa prije svega želimo i dalje, uvijek se može bolje, želimo dakle i dalje podizati razinu informiranosti naših građana, a to je u principu temelj uključivanja građana u donošenje proračuna, proces odlučivanja. To je nešto čemu teži i Europa. Dakle, ovo je jedan dodatni korak, dodatni napor, rekao bih korak naprijed u postizanju transparentnosti proračunskog planiranja i izvršenja. Ova web aplikacija, vidjet ćete sami, u principu vrlo jednostavna, na jedan jednostavan način prikazuje kako se prihodi proračuna dakle, ostvaruju, kako se troše. Vizualna aplikacija koja omogućava da li grafički, da li brojčano imati sve vrlo jednostavno, jedan pregled. Jer dakle cilj je, kao što sam rekao i malo prije, kako bi građani, naši porezni obveznici, naši gospodarstvenici koji de facto pune gradski proračun imali jasan prikaz o tome i kvalitetnu informaciju kako se troši njihov novac. Kao gradska uprava, pored onog formalnog dijela što smo dužni ispuniti, duži niz godina radimo na što većem uključivanju, što većeg broja građana, odnosno sudionika, da se uključe u samo donošenje proračuna. Svake godine objavljamo javni poziv građanima da dostavljaju svoje prijedloge na proračun i mogu dostavljati bilo putem pošte, bilo mailom, bilo putem e-konzultacija. Također, osim građanima, pozivi se upućuju i vijećima mjesnih odbora, vijećima nacionalnih manjina, političkih strankama koje participiraju u gradskom vijeću.